Dobar dan, dobrodošli na vaš omiljeni predmet matematiku. Danas ćemo učiti parne i neparne brojeve. Sjećaš se kad učiteljica na tjelesnom kaže pronađi svoga para. Što vi tada napravite? Napravite upravo ovo. Vi se grupirate u male skupine po dvoje. Koliko ovdje imamo parova? 1, 2, 3, 4. Ovdje imamo 4 para. Ja znam da ti znaš višekratnike broja 2. To su oni brojevi koji su dijeljivi brojem 2. To su 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Te brojeve zovemo parni brojevi. Koji se brojevi nalaze između parnih brojeva? Pogledajmo na brojevnoj crti do 20. Ako smo rekli da su parni brojevi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 i 20, između se nalaze 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Ove brojeve zovemo neparni brojevi. Pa ponovimo. Parni brojevi su 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, a neparni brojevi su 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Ono što moraš zapamtiti je da su parni brojevi dijeljivi s brojem 2, a neparni brojevi nisu dijeljivi s brojem 2. Bravo, nije bilo tako teško. Tvoji zadaci su prepisati u bilježnicu s listića i riješiti udžbenik i radnu bilježnicu oboje na 69. stranici. Sretno!